lijepo obhođenje prema sebi, odnosno prema svojoj duši, jeste čišćenje duše od svega nevaljalog. Čišćenje duše od svega nevaljalog. Na prvom mjestu od širka, od kufra, od širka mnogoboštva, od kufra nevjerstva, od licemjerstva, od zavisti, od zlobe, od lošeg mišljenja. Dakle, svega nevaljalog. Da čistiš svoju dušu od toga i da Allahovom dozvolom u svojoj duši, u svome srcu nastanjuješ suprotne osobine ovih. Bogobojaznost, lijepo mišljenje, želja dobra svakome drugom i sl. I, dakle, lijepo ophođenje prema drugima, lijep odgoj prema drugima, da se učtivo ophodiš prema drugima. Također ima mnogo odrednica, ali sve te odrednice mogu da stanu u jednu rečenicu, da se ophodiš prema njima kao što bi volio da se oni ophode prema tebi. Da se ophodiš prema njima kao što bi volio da se oni ophode prema tebi.